Uvaženi ministre, samo da vas informiram, sigurno znate da grad Zagreb sufinancira iz spomeničke rente 80% za pročelja, a ide i novelacija te odluke prema 100% i naročito financiranje ove dokumentacije. Isto tako vas želim obavijestiti da će grad Zagreb po stupanju na snagu ovoga zakona sufinancirati ugradnju liftova sa 33% isto koliko i država. No moje pitanje ide u sljedećem smjeru. Zanima me primjena ovog zakona. Da li će se retroaktivno odnositi ili će se odnositi samo na nove? Mislim i na najmove, turističke najmove, mislim i na klima uređaje, na zatvaranje lođa i na cijeli taj kompleks. Zahvaljujem. Izvolite odgovor. Zahvaljujem. Poštovana zastupnice, meni je to drago čuti da mogu je Zagreb i bez ovog zakona sam napraviti grad Zagreb s obzirom na svoj fiskalni kapacitet, taj program i ući u pročelja, uređenja i bez da se zakon donosi i tu će biti dobro da zajedno sa gradom Zagrebom uspostavimo kroz taj program suradnju na uređenju centra Zagreba. Ovaj drugi dio vaš koji ste spomenuli, a odnosi se na retroaktivnost zakona, to sam rekao uvodno, mi nismo sa ovim prijedlogom zakona podrazumijevali retroaktivnu primjenu, povratnu primjenu zakona nismo. Iako, to vam moram reći, jedan dio stručne, prije svega znanstvene zajednice koja se bavi ustavnim pravom, tvrdi i mišljenja je da je zakonodavac, odnosno Hrvatski sabor, može, ukoliko to odluči, svojom političkom odlukom zakon provoditi i retroaktivno. Hvala.